A tečaj eura na najnižoj razini u odnosu na dolar u posljednjih 11 godina, a dionice europskih tvrtki rastu. Reakcija je to na povijesnu odluku Europske središnje banke koja je jučer objavila više od bilijun eura težak program pokretanja gospodarstva eurozone. Plan uključuje tiskanje novca i kupnju obveznica u iznosu od 60 milijardi eura na mjesec. Čelnici najsnažnijih europskih zemalja upozoravaju da odluka Središnje banke neće riješiti sve probleme posustalog gospodarstva. Financijsku injekciju od čak bilijun i 100 milijuna eura smatraju samo jednom od potrebnih mjera. Mi i dalje moramo biti konkurentni, privlačni i moramo osigurati da su inovacije u središtu naše politike. Njemačka kancelarka je još opreznija od francuskog predsjednika. Meni kao političarki važno je da ne popustimo u provedbi reformi. U Banskim dvorima se nadaju da će i Hrvatska osjetiti pozitivne posljedice odluke Europske središnje banke. Ja se nadam da će ova nova situacija dati rezultate i u Europi, što kroz jačanje naših partnera vanjsko-trgovinskih, pa time nadam se i zadržavanje ovih pozitivnih trendova u rastu izvoza, što indirektno kroz bankarski sustav će imati utjecaj i na nas. Uvjeren sam da će i naše tvrtke i naši građani to u Hrvatskoj osjetiti. A što se tiče centralnog proračuna, apsolutno dostupnost kapitala znači da su i niže kamatne stope po kojima će se Hrvatska zaduživati. HDZ hvali inicijativu Europske središnje banke i kritizira jučerašnju izjavu ministra financija Lalovca, u kojoj je mogućnost povoljnijeg zaduživanja nazvao glavnim razlogom ulaska Hrvatske u Europsku uniju. Umjesto da je izašao sa novom sviješću i razumijevanjem i rekao oprostite što 3 godine ništa ne radimo, ali evo bar u ovoj ćemo pokrenuti strukturne reforme i imamo plan tog i tog, pa ćemo onda nakon toga krenuti, odnosno paralelno sa snažnim investicijama imamo plan za fiskalnu konsolidaciju i zajedno sa Hrvatskom narodnom bankom smo osmislili daljne mjere jačanja izvora financiranja na našem tržištu i poticanja poduzetnika. On šuti i raduje se sniženim kamatama i novom budućem zaduživanju. HDZ ističe da bi mjere Europske središnje banke mogle imati pozitivne učinke na hrvatsko gospodarstvo ako bi se krenulo s reformama.